Oko 500-tinjak prijatelja, poznanika i poštovatelja dočekala je u zračnoj luci Zagreb Zvonka Bušića, noseći hrvatske zastave, pjevajući domoljubne pjesme i skandirajući njegovo ime. Je vam drago što se gospodin Bušić vraća? A čujte, to je pitanje malo nezgodno. Ja sam izvan sebe od radosti jer se tu vraća moja mladost zapravo. I to nekako svjedoči da nije bilo uzalud sve ono što smo radili. Nismo zadovoljni onim što je stvoreno, naravno ljudi nikad nisu zadovoljni, ali ipak je vrlo veliko to da se on danas može vratiti u domovinu koja je svoja. A to, hoće li ostati svoja ili neće ostati svoja, to je njezin izbor ovaj put, ne odluka drugih. Jeste li vi znali da oni planiraju otmicu aviona i postavljanje bombe? Da li ste vi znali za to? Bili ste s njim prijatelj? Da, ali to nisam mogao znati jer to se događalo kad sam ja ovdje bio svakih mjesec dana barem jednom na informativnom razgovoru. Jer ja sam se zapravo prerano vratio iz Beča, mislio sam 70. dakle u jeku hrvatskog proljeća da nas više nitko žedne prevesti neće preko vode i ja sam se odlučio vratiti. Fulao sam za 20 godina. Poslije sam se našao s istim onim ljudima s kojima sam se upoznao 70. recimo pokojnim Tuđmanom. Nažalost, nekoliko je osoba uspjelo pokrenuti skandiranje pozdrava Za dom spremni, ali su ubrzo bili ušutkani. Među mnogobrojnim posjetiteljima našli su se Frane Pešut, Slobodan Vlašić i Petar Matanić, sudionici otmice američkog zrakoplova na letu od New Yorka do Chicaga. Ja mislim da ovo veliki dan, kad se pogleda 32 godine, to je kao pogotovo njegov pola života biti u zatvoru za jedan veliki ideal. Imam suze u očima. Da. Od radosti, mislim, ovo mi je najrađi dan. Ne znam sa kojim ga mogao usporediti. Mislim, to mi je toliko drago i ne znam s kim bi usporedio za ovaj njegov izlazak. Vi ste pilotirali avion? Vi ste bili pilot u avionu? Da, bio sam u avionu, mislim to. To je teško. I? Sad ćemo nastaviti jedan sretan da i on mislim da uživa u slobodnu nezavisnu Hrvatsku državu za koju napokon je počeo rad kad su bili još teži dani, mislim, da do ovoga dođe. Jer vjerujem bez one naše akcije i drugih ne bi bilo ni današnje Hrvatske. Mislim, ne bi je još dugo doživjeli. U vrijeme nakon što je slomljeno hrvatsko proljeće, Josip Broz je u Karađorđevu silom oružja slomio demokratski pokret u Hrvatskoj i akcija Zvonka Bušića kao i mnoge druge akcije nakon toga bile su zapravo odgovor na represiju koja se vršila nad hrvatskim narodom. Hoćete samo reći zašto ste došli? A to vi mene pitate. Čudno mi da me to pitate. Došao sam dočekati hrvatsku legendu Zvonku Bušića, kojeg se ja u Kaliforniji u nekoliko navrata i njega i njegovu Juliju posjećivao u zatvoru. Mislite li da je kazna bila? Ne, predstavno, nema riječi koje se to o kazni. On je nevin ležao tamo. Nevin. To ja govorim kao svećenik, kao teolog, kao moralke, katoličkog morala. On je nevin ležao tamo. Bušića je štitilo jako policijsko osiguranje i tjelohranitelji koji su angažirale braniteljske udruge. Tako osiguranje uspjelo je teškom mukom obuzdati okupljeno mnoštvo. Poslušajte me. Ovdje će gospodin Budiša reći nekoliko riječi. Nakon njega ja ću reći nekoliko riječi. Poslije toga raziđemo se u miru. Hvala ti. Bravo, Zvonko.
Molim vas, još jednu stvar. Šta moraš Nimićeviću, Bože? Volite da se ja vas sramim, nego učinite da sam na vas ponosan. Tako je, Zvonko. Prije 32 godine Zvonko Bušić, njegova supruga i suradnici željeli su obavijestiti svijet o položaju Hrvatske i Hrvata u ondašnjoj državi. Učinili su to na način na koji su oni mislili da je najbolji. U njihovoj akciji, kao što je poznato, stradao jedan nevin čovjek, Brian Murray. Oni su duboko zažalili zbog te žrtve. Oni to nisu željeli učiniti. To je splet nesretnih okolnosti. Izrazili su više puta duboko žaljenje. To je bio razlog da se godinama pa i danas govori gdje prestaje borba za slobodu, a počinje nasilje ili obrnuto, ali je ovo trenutak da se postavi pitanje nakon što je ovaj čovjek u dignitetu izdržao 32 godine, zašto do danas nemamo niti jednu presudu za teror bivše države, za njene progone uništavanja od Drugog svjetskog rata do brojnih ubojstava hrvatskih emigranata i drugih protivnika te države. Taj odgovor želimo čuti.